Ubjedljivu pobjedu u ovogodišnjem finalu Zvijezda Granda odnijela je Džejla Ramović, budući da je briljirala i kada je riječ o SMS glasovima publike i kada su u pitanju bodovi stručnog žirija. Kao što je već poznato, pobjedniku su namijenjene vrijedne nagrade u vidu zlatne statue, pjesme, spota i naravno automobila. Ipak, jednu od nagrada 17-godišnjakinja iz Goražda je riješila da pokloni, kako bi se na neki način odužila za svu podršku koju je dobijala tokom proteklih 9 mjeseci, koliko je trajao ovaj muzički talent show program. Nemam položen vozački ispit, jer imam 17 godina, izjavila je Džejla uz osmijeh za Grand Online. A zatim je dodala: ovaj automobil ide mom ocu, jer je on uložio mnogo truda i odricanja zbog mene.